Drugi je, ujedno i posljednji dan Adriatic Sea Foruma na koji je pomorska elita iz 15 zemalja došla razmijeniti znanja, ali i razgovarati o mogućnostima i novim načinima na koji se može razvijati pomorski turizam na ovom području. Upravo o potencijalu dubrovačkog područja pred našim kamerama govori Tonči Glavina, državni tajnik u Ministarstvu turizma i sporta. Dakle, mi smo sada u jednoj ozbiljnom procesu jedne promjene reforme cijelog turističkog sustava koji je definiran za sljedećih 10 godina kojeg mijenjamo iz korijena, a u principu u jezgri svih tih izmjena koji se događaju je održivost. Dakle, kroz novu strategiju razvoja održivog turizma od sljedećih 10 godina, kroz novi nacionalni plan, kroz novi krovni zakon o turizmu kojeg donosimo. Direktor Luke Dubrovnik Željko Raguš smatra kako je ovakav forum pravi primjer za učenje o doprinosu produljenju sezone, ali i dolasku većeg broja kruzera i mega jahti. A mi kao Dubrovnik koji smo bili perjanica svega ovoga, drago nam je da evo ljudi iz drugih nekih luka i lučkih uprava puno pitaju način na koji smo, jer oni su nekakvim početcima na kojima smo mi bili prije nekih 10 ili 15 godina. U svemu bi, kako navodi državni tajnik, veliku ulogu trebali imati europski fondovi, odnosno bespovratna sredstva Europske unije koje, kako navodi, plasiraju bez presedana. Pa se postavlja pitanje jesu li ona na našem području doista dovoljno iskorištena. Pa da, sigurno da može. Ono gdje je najveća sad prilika, to trebamo vrlo otvoreno komunicirati između sebe i da znamo, dakle ono što je velika prilika sada u ovoj sljedećoj financijskoj perspektivi, a naravno vezano je i za posljedice korone, odnosno COVID-19, odnosno nacionalnog plana za oporavak i otpornost, je dakle taj naš dio ulaganja, a koji je vezan za tranziciju u digitalnoj i zelenoj. U onom osnovnom turističkom smislu njemu ne treba nekakav dodatni razvoj, dodatne kapacitete i tako dalje, ali mu treba ta transformacija, treba mu to širenje i treba mu taj dio koji je vezan baš za budućnost i održivost, i tu ima jako puno sredstava koje treba sada iskoristiti. Sigurno da uvijek može bolje, ali evo, grad Dubrovnik je do sad pokazao da je dobar u iskorištavanju samih sredstava. Sigurno da ćemo i u narednom periodu svi skupa trebamo gledati u tom smjeru, jer je to budućnost i oni koji su najumješniji u izvlačenju fondova sigurno su i puno razvijeniji, i to je nešto na čemu treba dalje raditi, i podržavam državnog tajnika koji je na taj način i predstavio samu tu strategiju. Po pitanju samog upravljanja, prvo će se, otkriva Glavina, raditi mjerenja kako bi se dobili relevantni, znanstveno utemeljeni podaci, nakon čega bi se trebali stvoriti konkretni alati. Tako bi i Dubrovnik kroz novi zakon o turizmu, koji bi trebao biti donesen do kraja godine, uskoro mogao dobiti alat za direktni utjecaj na turizam u destinaciji.